Najčudniji ljudi na svijetu. Najviši čovjek na svijetu, Sultan Kosen, visok je čak 2 metra i 51 cm, dok je do skoro najniži čovjek na svijetu, Chandra Bahadur Dangi, koji je nedavno preminuo i koji se upoznao sa sultanom, ima samo 56,6 cm. Među najdebljim ljudima je Manuel Uribe, koji ima 558 kg. Čim on je nažalost preminuo, iako je smršavio s rekordnih 558 na 393 kg, to mu nije pomoglo. Najdlakaviji čovjek na svijetu je Yu Shen Huan. 95% njegova tijela prekriveno je dlakama, neke su čak dugačke i do 6 cm. Čovjek sa najdužom kosom na svijetu je Tran Van Hei. Kada je imao 71 godinu, kosa mu je bila dugačka 6,3 metara, a nije se šišao 35 godina. Čovjek sa najdužim noktima je Shridler Chilal. Nije odsjekao nokte od 1952. godine. Ukupna dužina njegovih noktiju je 9 metara. Čovjek sa najdužim stopalima je Jason Rodriguez. Njegovo lijevo stopalo dugačko je 39,6, a desno 40,1 cm. Čovjek sa najdužom bradom na svijetu je Milutin Vulić. On pušta bradu više od 25 godina, a njegova brada dugačka je 250 cm. Čovjek sa najviše tetovaža na tijelu je Rick Genes. Njegovo cijelo tijelo je prekriveno tetovažama, kako on kaže, da bi bio interesantniji. Čovjek sa najviše piercinga na svijetu je Rolf Buchholz. Ima piercinge na 453 mjesta na tijelu, a od toga 94 minđuše u ustima i na usnama.